Stefan Karić i Marko Janjušević i Janjuš uspješno su obavili specijalan zadatak i veliki šef je rešio da ih nagradi. Prva je nagrada stigla Stefanu, kada je na imanje ušla njegova devojka Jovana Ljubisavljević, misica, sa kojom je vreme proveo u gondoli, a onda je drvo pozvalo Janjuša u rajski vrt. Drvo ti znaš koja bi moja najljepša nagrada bila, da vidim moju krunu, ali šta god da bude, bit će, poručuje Marko Janjušević. A drvo mu je odgovorilo: Janjuše, ja volim da ispunjavam želje svojim zadrugarima. I zato kreni na drvenu kapiju, saopštili su mu. Vidno iznenađen Janjuše krenuo ka kapiji, ali se još uvijek ne zna šta ga je čekalo. I za nje pretpostavlja se da je šef ispunio najveću njegovu želju.